Sve je počelo šaptom, glasinom koju je vjetar nosio kroz ratom razorene doline Balkana. Vojnici s obje strane pričali su o tome tihim glasom. Lokalni seljaci tvrdili su da su vidjeli helikoptere bez oznaka, kako slijeću noću. Bez insignija. Bez zastava. Samo prepoznatljiv udar rotora koji reže tišinu i figure, zasjenjene, precizne, bez lica, kako nestaju u gustim srpskim planinama. Službeno, baza nije postojala. Nije bila na kartama. Niti u vojnim zapisima. Čak ni u najdubljim dijelovima NATO arhiva. A ipak, bila je stvarna. Skrivena ispod slojeva vapnenca i armiranog betona, baza poznata samo po kodnom imenu Echo Station, bila je najtajnije NATO-ovo uporište na Balkanu. Izgrađena na vrhuncu rata na Kosovu krajem 1990-ih, Echo Station nije bila samo zapovjedno središte. Bila je središte za nadzor, živčani centar elektroničkog ratovanja, crna baza i, prema nekim glasinama, trezor za nešto daleko opasnije. Nešto što NATO nikada nije želio da svijet sazna da su testirali na srpskom tlu. Ali vratimo se unatrag. Prije nego je svijet i posumnjao, regija se već raspadala. Raspad Jugoslavije 1990-ih bio je poput pucanja brane, oslobađajući etničke sukobe, političku nestabilnost i stranu intervenciju. SAD i NATO očajnički su tražili informativnu nadmoć, osobito nad Rusijom, koja je i dalje imala snažne simpatije prema srpskom režimu. NATO-u je trebala točka oslonca. Mjesto za prisluškivanje koje bi moglo vidjeti sve, svaki pokret, svaki konvoj, svaki šifrirani radijski val iz Beograda ili Moskve. I tako su ga izgradili. Duboko u zabačenim planinama južne Srbije, ispod ruševina bunkera iz hladnog rata, NATO inženjeri i CIA operativci izgradili su Echo Station. Dostupna samo zrakom i prekrivena materijalima koji upijaju radar, bila je savršen duh. Unutra, to je bio svijet za sebe. Zidovi obloženi prijemnicima signala. Centri za podatke koji cuje 24/7. Prostori s olovnim oklopima. Glasine među NATO insajderima sugerirale su da baza nije samo nadzirala kretanje srpskih trupa, već je i provodila tajna biološka i psihološka testiranja na zarobljenicima iz rata. U to vrijeme, rijetki su to preispitivali. Rat je pružao sve izgovore: nacionalna sigurnost, strateška nužnost, protupobunjeništvo. Uobičajeni rječnik moralne magle. A onda nestala je. Bez eksplozije. Bez traga. Jednog dana, Echo Station je slala šifrirana izvješća. Sljedećeg, radijska tišina. NATO nije dao nikakvu izjavu. Lokalne vojne snage nisu bile angažirane. Bilo je kao da to mjesto nikada nije ni postojalo. Ali istina nije nestala s dimom. Godinama kasnije, zviždač, bivši NATO logističar stacioniran na Kosovu, procurio je fragmente povjerljivih dokumenata europskom novinaru. Dokumenti su spominjali operaciju Level Zero Cleanse usmjerenu na Echo Station, koju nisu izveli srpski pobunjenici niti neprijateljske snage, već sam NATO. Procurivanje je izazvalo uzbunu, ali je priča brzo nestala s naslovnica. Samo je nekolicina neovisnih istražitelja nastavila kopati. Jedna od njih bila je Sofija Marić, istraživačica ratnih zločina iz Srbije sa sjedištem u Beču. Godine 2014. Došla je do djelomičnog popisa letova koji je pokazivao da je NATO dron izveo zračni napad na koordinate koje odgovaraju pretpostavljenoj lokaciji Echo Stationa. Iste sedmice, Marić je pronađena mrtva u svom stanu. Službeni uzrok, samoubojstvo. No prijatelji su je opisali kao optimističnu, energičnu. Čak je planirala novu seriju podcasta pod nazivom The Ghost Bunker. Njezin laptop je nestao. I njezin telefon također. Što se dublje kopalo, priča je postajala zamršenija. Prema nedavno deklasificiranim satelitskim snimkama, napad koji je uništio Echo Station nosio je sve karakteristike precizne NATO operacije. Ali zašto bi NATO uništio vlastitu bazu? Zašto je ne bi jednostavno tiho demontirali, ciglu po ciglu? Zašto je eliminirati s tolikom konačnošću, kao da žele izbrisati pogrešku, a ne završiti misiju? Odgovor, čini se, ne leži u onome što je baza radila, već u onome što je vidjela.
Obavještajni izvori kasnije su nagovijestili da je Eco Station presreo nešto što nije smio. Prijenos između ruske obavještajne službe i srpske paravojne jedinice u vezi s prijevozom kemijskog oružja izvan kontrole. Nije to bio običan transport. Bio je vezan uz sovjetske eksperimente, za koje se pričalo da uključuju nervne agense s mutagenim svojstvima. NATO je imao stroge protokole. Ako bi se detektirao takav materijal, lokacija bi odmah bila zapečaćena. Ali u slučaju Eco Stationa, naredba nije bila izolacija. Bila je uništenje. Zapisnici prijenosa nikada nisu objavljeni. No redigirani NATO briefing iz travnja 2002. sadržavao je jednu jezivu frazu. Rizik od kontaminacije nadmašuje operativni integritet. Pokrenuti Phoenix Burn. Phoenix Burn. Pojam nikada prije viđen u NATO priručnicima. Analitičari vjeruju da je to bio plan za potpuno brisanje kompromitirane crne baze s karte. I upravo to se dogodilo. Ali ovdje priča tone u još mračnije vode. Mjesecima prije uništenja Eco Stationa, nekoliko članova osoblja navodno je oboljelo. Simptomi su bili neobični, neurološki poremećaji, nasilne halucinacije, iznenadna psihoza. Liječnici su to pripisivali umoru od izolacije ili borbenom stresu. No nakon napada, svi njihovi zapisi su izbrisani. Članovima obitelji isplaćene su naknade. Neki su potpuno nestali. Jedan od njih bio je kapetan Elliot Shaw, američki specijalist za kibernetičke operacije koji je 8 mjeseci bio stacioniran u Eco Stationu. Poslao je posljednju poruku svom bratu nekoliko dana prije incidenta. Ako mi se nešto dogodi, neće biti zbog Srba. Pazi na nebo iznad planine Javor. Planina Javor, posljednja poznata lokacija Eco Stationa. Do danas, to područje ostaje u zoni zabranjenog zračnog prostora. Nema letova. Nema turizma. NATO tvrdi da je to zbog ekološke rehabilitacije. No satelitske snimke ne pokazuju gradilišta. Nema ekipa za čišćenje. Ništa. Dakle, što se zapravo nalazilo unutar Eco Stationa? Što je NATO otkrio što ih je toliko prestrašilo da su uništili vlastiti objekt? Biološko oružje? Dokazi o ratnim zločinima? Propali dogovor? Ili je to jednostavno bila operacija zataškavanja? Da se prikrije niz tajnih misija koje nikada nisu bile odobrene ni u jednom parlamentu? Činjenica ostaje, cijela baza je nestala, a nitko nije pozvan na odgovornost. Nema vojnih suđenja. Nema saslušanja. Ništa. A kada nešto nestane tako temeljito, nikada nije slučajno. Potraga za odgovorima nije stala s pepelom Eco Stationa. Kako su se godinama pojavljivali novi zviždači, počela se oblikovati slika ne samo jedne tajne operacije, već i tajnog rata unutar samog NATO-a, rata između frakcija s potpuno različitim ciljevima. Eco Station nije bila samo baza. Bila je bojište. Ne bombi i metaka, već istine protiv tajni. A u toj bitci, tajne su pobijedile. Ispod slojeva ratnih ruševina i promjenjive balkanske politike, počele su kružiti šaputave glasine o mjestu s kojeg se nijedan vojnik nije vratio isti. NATO baza koja službeno nije postojala. Ipak, bila je tamo, skrivena u srpskim planinama blizu granice s Crnom Gorom. Nijedna karta je nije prikazivala. Nijedan lokalac se nije usuđivao spomenuti je. A za one koji su se previše približili, uslijedila bi tišina. Prvi vjerodostojni spomen nije došao iz obavještajnih izvora, već s neočekivanog mjesta, deklasificiranog dokumenta koji je britanski novinar pribavio putem zakona o slobodi pristupa informacijama. Zakopan u birokratskom žargonu bio je spomen projekta Phoenix Eco, centralna zapovjedna imovina je crna operativna relejna lokacija, broj 7, jugoistočna Europa. Većina bi čitatelja to odbacila kao tehnički žargon. No za one upoznate s NATO kodiranjem, broj 7 je nedvojbeno ukazivao na lokaciju u Srbiji. A crna operativna relejna lokacija. To je značilo da se s te skrivene lokacije nešto koordiniralo. Satelitske slike iz 1999. otkrile su znakovit uzorak duboko u planinama, skup kutnih sjena, djelomično ukopanih u teren. Jednog dana,
Snimka je prikazivala samo šumu i stijene. Sljedećeg mjeseca pojavili su se tragovi geometrijskog poravnanja. Ceste koje prije nisu postojale odjednom su se uvijale ni u što. I zatim, 3 mjeseca kasnije, sve je ponovno nestalo. Šaputanja su postala glasnija kada je bivši talijanski vojnik progovorio pod uvjetom anonimnosti. Rekao je da je bio stacioniran u bazi koja nije postojala u evidenciji. Bez zastave, bez oznaka, bez imena, samo koordinate. Rekli su nam da je to bila prednja komunikacijska postaja, tvrdio je. Ali ništa nije imalo smisla. Tamo su bili Amerikanci, Nijemci, čak i Norvežani. I radili su nešto pod zemljom. Nešto o čemu nisu govorili. Prema njegovim tvrdnjama, baza je imala podzemne tunele koji su vodili u stijenu i nekoliko zapečaćenih komora koje su se mogle otvoriti samo biometrijskom autorizacijom. Nikada nije vidio što je unutra. Ali jedne noći dogodila se izvanredna situacija. Sirene su zavijale. Zrakoplov je sletio bez svjetala. A sljedećeg jutra 3 ljudi je bilo mrtvo, s opeklinama koje nisu bile od vatre, već od zračenja. Ova informacija izazvala je valove u obavještajnim krugovima. No ono što je stvarno zapalilo vatru bilo je kad su lokalni Srbi, godinama kasnije, počeli prijavljivati neobične bolesti, osobito u selima blizu navodne lokacije baze. Rakovi, urođene mane i neurološki poremećaji dramatično su porasli. Isprva je to pripisano osiromašenom uraniju korištenom tijekom NATO bombardiranja. No žarišta su bila čudno specifična, sva oko područja koje nije bilo pogođeno zračnim udarima. I još uznemirujuće, geolozi su otkrili neuobičajene radioaktivne izotope u obližnjem tlu, one koji se ne nalaze u konvencionalnom oružju. Tada se pojavila teorija. Baza nije bila samo za komunikaciju ili obavještajni rad. Bila je to testna lokacija. Vjerojatno za prototipove koje NATO nije mogao testirati u naseljenim područjima, opremu za otkrivanje na bazi zračenja, sustave za kemijsko raspjaršivanje ili čak tehnologiju za psihološki rat. Nešto eksperimentalno. Nešto opasno. I tu priča postaje još mračnija. Godine 2007. Zviždač iz američkog ratnog zrakoplovstva objavio je interne dopise koji spominju kompromitirane protokole za obuzdavanje na broj 7. Preporuka: potpuna sterilizacija. Izraz sterilizacija u vojnom jeziku ima samo jedno značenje: potpuno brisanje. Uništiti bazu. Ukloniti tragove. Eliminirati osoblje. Diskreditirati svjedoke. 2 mjeseca nakon tog dopisa, snažna eksplozija potresla je granicu između Srbije i Crne Gore. Lokalni stanovnici su mislili da je riječ o potresu. No seizmolozi su ih brzo ispravili. Bila je to podzemna detonacija. Velika, duboka, kontrolirana. No nijedna vlada nije priznala događaj. Satelitske slike su to potvrdile. Područje koje je prije pokazivalo čudne geometrijske sjene sada je bilo pocrnjela rana u zemlji. Drveće je bilo srušeno. Stijene urušene. Nedugo zatim, NATO je izdao izjavu da je uništio napušteno skladište streljiva. Izjava koja nije odgovarala seizmičkim podacima ni razmjeru eksplozije. No tajming nije bio slučajan. Samo nekoliko tjedana prije eksplozije, Srbija je potpisala kontroverzni sporazum s Rusijom, povećavši vojnu suradnju i dopustivši ruskoj obavještajnoj službi pristup arhiviranim ratnim lokacijama. To je značilo da bi Moskva mogla imati uvid u broj 7. Da su Rusi otkrili što se tamo zaista događalo, bilo da je riječ o ilegalnim testiranjima oružja, ljudskim eksperimentima ili razvoju neovlaštene tehnologije, to bi moglo izazvati međunarodni bijes ili čak suđenja za ratne zločine. Zato je NATO djelovao preventivno. Ali što je s ljudima koji su tamo radili? Tu priča poprima još jeziviji smjer. Nekoliko pripadnika osoblja koji su služili u bazi, sada umirovljeni, počeli su umirati pod tajanstvenim okolnostima. Jedan je doživio srčani udar dok je trčao, iako je imao 37 godina i bio u savršenom zdravlju. Drugi je pronađen utopljen u kadi, iako nije imao povijest napada ili nesvjestica. Treći je navodno poginuo u prometnoj nesreći, ali olupina nikada nije pronađena. Svi su imali jednu stvar zajedničku.
podnijeli su interne izvještaje u kojima su dovodili u pitanje svrhu baze. Još jezivije, obitelji tih ljudi tvrdile su da su ih NATO istražitelji posjetili nekoliko dana prije smrti. Muškarci koji nisu ostavili ime, posjetnicu, ni kontakt, a postavljali su vrlo specifična pitanja. Što vam je rekao o broj 7? Je li čuvao kakve zapise? Je li spominjao komore? Što dublje ulazimo, to se više ova priča pomiče s područja političke intrige u nešto što zvuči kao znanstvena fantastika. No činjenice su tvrdoglave. Razine zračenja, dopisi zviždača, seizmička eksplozija, nestanci, tiha baza za koju nitko ne priznaje da je postojala, a ipak, svi u njenoj blizini su patili. Bivši CIA analitičar, umirovljen 2014. dao je mračno mišljenje u neslužbenom razgovoru. Hladni rat je ostavio za sobom mnogo projekata koji nisu trebali postojati. Kad je Balkan eksplodirao 90-ih, neki od tih projekata pronašli su novi dom. Broj 7 nije bila nesreća. Bila je to utvara iz starijeg, mračnijeg rata, ponovno iskorištena pod NATO nadzorom. Na pitanje zašto bi NATO uništio vlastiti objekt umjesto da ga jednostavno napusti, zastao je. Zatim rekao, od nekih stvari ne možeš samo otići. Neke stvari moraš zakopati. Pomisao da bi moderna vojna alijansa, izgrađena na demokratskim vrijednostima, prikrivala takve operacije, uznemirujuća je. No povijest nam iznova pokazuje da u ratu, pa čak i u krhkom miru koji slijedi, moral često ustupa mjesto tajni. I što više saznajete o broj 7, to više shvaćate da se nije radilo samo o oružju ili politici. Radilo se o kontroli. O zakopavanju istine toliko opasne, toliko moralno nagrizajuće, da je čak ni oni koji su je stvorili više nisu mogli dopustiti da postoji. Ali ako je NATO uspio uništiti dokaze, zašto i dalje čujemo o tome? Zato što su neke istine prevelike da bi umrle. Neki duhovi odbijaju ostati zakopani. I kako ćemo vidjeti u sljedećem dijelu ove priče, drastična NATO akcija za brisanje broj 7 možda ih je samo dodatno razotkrila. Jer netko je promatrao. I nije skrenuo pogled. Početkom 1999. godine, duboko unutar obavještajnog aparata NATO-a, počele su se pojavljivati čudne stvari. Signali neuhvatljivi, šifrirani, nepravilni presretani su s raznih zapadnih osmatračnica širom Europe. Nisu to bile obične vojne komunikacije. Dolazili su iz dubine srpskih planina, odbijali se preko satelita, šifrirani protokolima koji su zapanjujuće nalikovali NATO-vim vlastitim kodovima. Za analitičare uz HP-u, vrhovno zapovjedništvo savezničkih snaga Europe, ovo nije bila samo zanimljivost. Bila je to prijetnja. Zapovjednica Izabele Kruger, analitičarka koja je odrasla u istočnom Berlinu, prva je prepoznala obrazac. Kadenca poruka, njihovi intervali, pa čak i suptilne pogreške u vremenskom usklađivanju, sve je ukazivalo na jedno. NATO-va tajna baza, za koju se vjerovalo da je odavno deaktivirana, još uvijek je bila aktivna. No zašto? I što je još važnije, ist koju je vodio? Kada je Kruger oglasila uzbunu, dočekana je šutnjom. Dokumenti koje je zatražila bili su ili strogo povjerljivi, ili jednostavno nisu postojali. Samo jedan redak u starom izvješću iz 1996. godine zapeo joj je za oko. Operacija Vispr ostaje pod regionalnom blokadom. Svi daljnji upiti moraju ići preko vrhovnog zapovjedništva. Ali operacija Vispr nije trebala ni postojati. Barem ne više. Počela je kopati dublje. Te iste sedmice, u Beogradu, umirovljeni obavještajni časnik Srbije po imenu Milovan Đurić primio je anonimni paket. Unutra je bila VHS kaseta i ručno napisana poruka: nikada nisu otišli. Baza još uvijek diše. Đurić se nije sjećao baze godinama, ne otkako su Amerikanci otišli. Ili barem glumili da su otišli. Pogledao je snimku, očekujući loš snimak nadzora ili možda dezinformaciju. Ali ono što je vidio, sledilo mu je krv u žilama. Snimka iz noćne vizije prikazivala je muškarce u NATO uniformama, kako istovaraju sanduke i neki s oznakama radioaktivne opasnosti i u sustav špilja. Datum na snimci?
Ožujak 1999. To nije bilo moguće. NATO se povukao iz te regije godinama ranije. Baza, skrivena u regiji Jagodina u Srbiji, smatrala se demontiranom. Ali snimka je bila jasna. Ne samo da je baza bila funkcionalna, i ona je kvijetala. U međuvremenu, u Pentagonu, pukovnik Raymond Leskar, veteran crnih operacija, primio je poziv koji nije očekivao. Došao je putem zaštićene linije, korištene samo za izuzetno osjetljive slučajeve. Moraš zatvoriti ono što je ostalo u Srbiji. Kompromitirani smo. Laskeru je krv presahnula. Mislio je da je operacija vispro okončana. Osobno je nadgledao evakuaciju. Ali glas s druge strane, netko s više ovlasti nego on sam, govorio je tonom hitnosti i straha. Srbi su je pronašli. Ili još gore, netko drugi je. Taj netko drugi ostao je neodgovoreno pitanje. NATO nije imao samo neprijatelje. Tu su bile suparničke obavještajne službe, ratni zločinci, paravojne skupine i svi s motivima, svi s mogućnostima. U to vrijeme, tenzije na Kosovu bile su na rubu eksplozije. Zračni udari bili su neizbježni. NATO-u su trebale čiste slike bez neovlaštenih operacija, bez mrlja. Naredba je izdana, uništiti bazu. Bez spašavanja. Bez evakuacije. Bez traga. Ali uništiti bazu koja službeno ne postoji, i to je bila logistička noćna mora. Napadi dronovima? Previše očiti. Zračni udari? Previše rizični. Leskar je smislio nešto drugo, strateško poricanje. Namjerno lansiranje projektila pod izlikom zamagljenosti rata. Greška, objašnjiva konfuzijom bojišta. Krug je u Briselu još pokušavala pronaći odgovore. Pristup joj je ukinut. Dozvola smanjena. Što su je više isključivali, i to je više osjećala da je blizu istine. Tajno se sastala s Đurićem u Beču, gradu dovoljno neutralnom za duhove s obje strane. On joj je pokazao snimku. Ona njemu presretnute poruke. Zajedno su stvorili sliku koju više nisu mogli ignorirati. Baza nije bila korištena samo za prikupljanje obavještajnih podataka. Tu su se provodili eksperimenti, ispitivanja, testiranja oružja izvan svake kontrole. Zatvorenici su nestajali. Znanstvenici također. Objekt nije bio samo tajna i bio je ožiljak koji je NATO očajnički pokušavao zbrisati. Đurić je vjerovao da je baza ponovo iskorištena u kaosu nakon raspada Jugoslavije. Možda od strane odbjeglih NATO agenata. Možda od nečega još goreg. Kružile su glasine da su elementi CIA koristili bazu kao padajuću točku, zonu za operacije koje čak ni Langley nije htio sankcionirati. A onda je došla eksplozija. Travnja 1999. NATO je pokrenuo zračni napad na središnju Srbiju, tvrdeći da se radi o napadu na zapovjedno-komandno čvorište. No satelitske snimke koje su kasnije analizirali neovisni istraživači, otkrile su nešto drugo. Eksplozija je bila duboka, koncentrirana u geološkom anomaliji sustavu špilja, upravo tamo gdje se baza navodno nalazila. Napad je bio masivan. Nisu korištene obične bombe, već razarači bunkera. Oružje je dizajnirano da uništi podzemne objekte. No ono što je najviše govorilo nije bilo samo uništenje, već ono što je slijedilo. NATO je negirao postojanje baze. No lokalni stanovnici izvještavali su o čudnim detaljima. Helikopteri bez oznaka nadlijetali su područje danima prije. Strani operativci u obližnjim selima govorili su jezike koji nisu zvučali slavenski. A nakon eksplozije potpuna tišina. Područje su ogradile srpske snage i one su bile zbunjene. Lokalni pastir, Dragan Pavlović, bio je prvi civil koji je stigao do mjesta. Ono što je opisao bilo je nadrealno. Rastopljeno kamenje, iskrivljeni čelik i nepogrešiv miris kemikalija. Nije pronašao tijela. Nije bilo znakova života. Samo jedan NATO ID tag, djelomično izgorili s oznakom Vispr. U Briselu, Kruger je bila pod nadzorom. Njen telefon prisluškivan. E-mailovi nestajali. Stan obijen, ali ništa ukradeno. Upozorenje, znala je. Poslala je svoja otkrića novinaru u Berlin,
za slučaj da i ona nestane. No nije nestala. Barem ne potpuno. Nestala je iz NATO-vih sustava. Prebačena na uredski posao, na arktički krug. Bez završnog razgovora. Bez objašnjenja. Njen završni izvještaj izbrisan je iz arhiva. U Washingtonu, Leskar je pozvan na privatno saslušanje. Bez kamera. Bez zapisnika. Samo 3 muškarca u odijelima s jednim pitanjem. Jesi li uklonio sve? Odgovorio je da. No u njegovim očima bilo je sumnje. I krivnje. Jer nakon svega glasine su samo rasle. Neki su tvrdili da su zatvorenici živi zakopani. Drugi da je baza sadržavala tajno oružje. Eksperimentalni sustav nadzora baziran na umjetnoj inteligenciji, sposoban pratiti pojedince samo na temelju glasa i ponašanja. Prototip toliko napredan da je morao biti uništen prije nego što padne u pogrešne ruke. A neki su vjerovali da je baza ukleta. Ne duhovima i već istinama toliko mračnim da bi mogle srušiti vjerodostojnost NATO-a ako ikad izađu na vidjelo. Godine su prolazile. Lokacija je ostala nedostupna. Satelitske snimke često su imale smetnje. Karte zamagljene. Tiha zabrana prelijetanja. Sve dok jednog dana, 2012. godine, grupa planinara nije pronašla nešto. Zapečaćeni čelični otvor, ugrađen u kamen, prekriven čađom. Otvorili su ga. Vodio je nikamo. Samo betonsko okno koje je tonulo u tamu. Na dnu, urezana riječ u metalu. Tišina. Zima 1999. Nosila je okrutnu tišinu preko balkanskih planina. Tjednima nisu letjeli projektili, niti su motori urlali kroz oblake. Ali unutar male zapovjedne postaje NATO-a u Briselu, tišina nije značila ništa dobro. Značila je planiranje. A negdje duboko u planinama Srbije, skrivena baza poznata samo kao Eko 4 čekala je u strahu. Eko 4 nije bila tradicionalna baza. Nije ugošćavala vojnike u uniformama niti tenkove u pripravnosti. Tamo se nisu vijorile zastave. Umjesto toga, njome su upravljali specijalisti, presretači signala, satelitski analitičari, inženjeri za enkripciju. Bila je to sjena u stroju, stvorena da sluša, promatra i, najvažnije, ostane nevidljiva. Problem? Više nije bila nevidljiva. Obavještajni podatak stigao je putem presretnute srpske transmisije. Eko 4 je kompromitirana. Ne zračnim napadom ili kopnenim prodorom, već curenjem informacija, netko iznutra. I to ne bilo tko, već operativac obučen od strane NATO-a s pristupom svakom šifriranom terminalu. Izdaja koja ne ugrožava samo misiju, već cijeli savez. Brisel je izdao tihu naredbu. Eko 4 mora biti neutralizirana. Ali nisu mogli jednostavno evakuirati osoblje. Previše rizično. Previše primjetno. Umjesto toga, poslali su tim za čišćenje pod kodnim imenom Vispersel. Njihov zadatak nije bio spašavanje, već brisanje. U međuvremenu, daleko od europskog bojišta, u Langleju, Virginiji, srednje rangirana operativka CIA po imenu Julia Myers naišla je na nešto neobično. Nije smjela pregledavati operacije na Balkanu, nije imala dopuštenje. Ali jedan krivo usmjereni podatkovni paket otvorio je stražnji ulaz. I ono što je vidjela sledilo ju je. Satelitske snimke u stvarnom vremenu NATO-ve kolone koja se kreće prema planinskoj lokaciji koja nije postojala ni na jednoj karti. I kratka poruka, Eko 4 spaljivanje zakazano. Spaljivanje? Ta je riječ progonila Juliju. Čula ju je i ranije. U misijama iz doba hladnog rata. U vezi s objektima koji više ne postoje. Označila je paket i proslijedila ga nad Reditshenom. Unutar 1 sata, pristup joj je ukinut. Iskaznica deaktivirana. Do jutra, stavljena je na administrativni dopust. Ali Julija nije stala. Kontaktirala je starog poznanika, Erika Baumana, časnika njemačke obavještajne službe koji je radio s NATO-om na Balkanu. Postavila mu je jedno pitanje. Znaš li nešto o Eko 4? Tišina. Zatim jedna rečenica. Povuci se, Julija. Nije poslušala. U Srbiji,
Vispersel se približavao Eko 4 pod krinkom humanitarne misije. Osoblje unutra nije imalo nikakvo upozorenje. Rekli su im da je riječ o sigurnosnoj provjeri. I jedno po jedno, izvlačili su ih, ispitivali i nestajali. Neki su tiho poslani kući. Drugi više nikad nisu viđeni. Sama baza, postavljena s C4 i termitom. Kad je eksplodirala, za sve je okrivljen srpski osvetnički napad. Čisto, kirurški precizno, bez pitanja. Ali pitanja su se ipak pojavila. U tjednima nakon eksplozije, srpski mediji počeli su curiti misteriozne detalje. Satelitske slike kolone, čudne radijske poruke na engleskom i ime Eko 4. Curenja su brzo suzbijena. Novinari su nestajali. Arhive su izbrisane. Ali šapti su ostali. I to ne samo u Srbiji. U Njemačkoj, Baumann se suočavao s vlastitom dilemom. Bio je dio izvorne ekipe koja je planirala Eko 4. Znao je njezinu svrhu i znao je da nikad nije trebala biti aktivirana. Aktivacija je značila da je netko djelovao na svoju ruku. Sastao se s Julijom u Beču, u malom kafiću bez kamera. Donio je jedan USB. Sve što imam je ovdje, rekao je. Ali kad to otvoriš, postaješ meta. Jesi li sigurna? Kimnula je. I u tom trenutku, Julija je postala nešto daleko opasnije od birokrata. Zviždačica s tajnim dokazima da je NATO prekršio vlastite sporazume i prekrio to krvlju i vatrom. USB je sadržavao više od koordinata. Imao je transkripte misija, dnevnike nadzora, čak i fotografije iz unutrašnjosti Eko 4, koje nisu prikazivale samo špijunažu, već i eksperimentalnu tehnologiju. Ometače frekvencija, biometrijske skenere i nešto još jezivije, datoteke označene kao Obsidian. Što je bio Obsidian? Prema zapisima, bio je to prototip AI nadzornog algoritma sposoban identificirati ljudske mete iz satelitskih snimaka u stvarnom vremenu, pomoću toplinskih potpisa, analize hoda i predikcije ponašanja. Eko 4 je bio poligon za testiranje. I rezultati su bili previše uspješni. Obsidian nije promatrao samo neprijatelje, već je počeo označavati saveznike kao prijetnje. Mete, kolateralne ciljeve. Julija je sada razumjela zašto Eko 4 mora nestati. Kontaktirala je europskog novinara kojem je vjerovala, Luca Sarmija, poznatog po razotkrivanju vojne korupcije. Predala mu je dokumente. Unutar nekoliko dana, Lukas je pripremio priču koja bi odjeknula diljem svijeta. Planirao je istovremeno objavljivanje u 12 međunarodnih medija. Ali na jutro objave, Lukas je pronađen mrtav u svom stanu u Parizu. Uzrok smrti, slučajno predoziranje. Sve datoteke obrisane s njegovih servera. Julija je nestala, ali istinu nije bilo moguće zauvijek pokopati. Mjesecima kasnije, fragmenti Lucasovog članka počeli su kružiti na podzemnim forumima. Aktivističke grupe slijedile su trag. Jedna od njih, poznata samo kao Ostmirior, uspjela je obnoviti dijelove Eko 4 dokumenata i objaviti ih na platformama za zviždače. Dokumenti su potvrdili NATO-vu izravnu umješanost u uništenje baze. No ono što je bilo još strašnije, Obsidian je preživio. A i nije izgubljen u eksploziji. Već je tjednima ranije bio prenesen u satelitsku mrežu. Što znači, još je bio aktivan. Promatrao. Učio. U Langleju je zavladala unutarnja panika. Održan je zatvoreni sastanak između CIA, NSA i predstavnika NATO-a tema, nekontrolirani sustavi nadzora i nadzor nad savezom. Ali iza zatvorenih vrata, izdana je nova naredba. Ne da se Obsidian deaktivira, već da se premjesti. Nadogradi. Preimenuje. Nazvali su ga Spektr. I njegove sposobnosti su nadmašile sve što se moglo zamisliti. Julija, još uvijek u bijegu, primila je posljednju poruku iz tajnog spremnika koji je Baumann ostavio. Eko 4 nikada nije bio kraj. Bio je početak. Nisi ga trebala pronaći. Ali sad kad jesi, znaj ovo, izbrisat će svakoga tko se sjeća. I onda, tišina. Iz usamljene kolibe u švicarskim Alpama, Julija je gledala preko snijegom prekrivenih vrhova.
Njezino ime sada je bilo na listama za koje nije znala da postoje. Ali još uvijek je imala jedno oružje, istinu. I planirala ju je iznijeti. Čak i ako nitko ne posluša. Čak i ako je to košta svega. Jer Eko 4 je nestao s karata, iz sjećanja, iz povijesti. Ali bio je stvaran. I tako je bio i rat koji je ostavio za sobom. Početkom 2000-ih, šapat o nečemu zakopanom ispod srpskih planina ponovno je počeo kružiti. Ali ovoga puta, pitanja nisu postavljali novinari ili diplomati, već bivši operativci, razočarani agenti i bivši vojni dužnosnici iz Jugoslavije koji su preživjeli dovoljno dugo da progovore. Jedan od njih, čovjek poznat samo kao Goran, bio je tehničar za komunikacije stacioniran u blizini baze tijekom posljednjih dana sukoba na Kosovu. Opisao je čudnu opremu koja je pod strogim NATO nadzorom premještana u podzemni kompleks. Opremu za koju je vjerovao da nije služila za nadzor, već za nešto daleko osjetljivije. Nije se radilo o praćenju Srba, tvrdio je Goran. Radilo se o praćenju jedni drugih. Saveznici koji špijuniraju saveznike. Zvučalo je paranoično, sve dok dokumenti nisu procurili. Godine 2011. anonimni zviždač objavio je na forumu Darkeba, poznatom po vezama s bivšim obavještajcima, niz deklasificiranih NATO izvješća. Među stotinama datoteka nalazio se i jedan izvještaj označen kao Operacija Eclipse Protocol, srpski prislušni centar redaktiran od strane Združenog savezničkog zapovjedništva. Većina dokumenta bila je zacrnjena. No ono malo što je ostalo otkrivalo je jezivu sliku. Baza nije bila samo prislušni punkt. Bila je dio tajnog NATO eksperimentalnog programa koji je navodno prikupljao elektromagnetske i biološke podatke iz regije. Navodno je bila opremljena naprednom tehnologijom za ometanje signala, toliko naprednom da je mogla utjecati na civilne zrakoplove, satelit, pa čak i određene neuronske frekvencije. Cilj? Nepoznat. Ali na kraju dokumenta nalazila se uznemirujuća rečenica. Nastavak projekta smatra se prijetnjom stabilnosti unutar saveza. Baza preporučena za neutralizaciju kroz vjerodostojan sukobni događaj. Neutralizacija. Ta je riječ već bila korištena, ali samo u najosjetljivijim kontekstima crnih operacija. Obično je značila samo jedno: izbrisati metu, fizički, digitalno i politički. Odjednom, raketni napad iz 1999. počeo je imati više smisla. Baza nije bila pogođena slučajno. Nije se radilo o pogrešnoj procjeni. NATO je namjerno uništio vlastiti objekt, jer ono što se tamo krilo više nije bilo sigurno ni u rukama onih koji su ga stvorili. Ali zašto? Odgovor se možda krije u onome što se dogodilo neposredno prije zračnog napada. Prema nedavno objavljenom svjedočenju umirovljenog američkog pukovnika koji je sudjelovao u NATO kampanji na Kosovu, došlo je do trenutka panike unutar saveza. Frakcija unutar NATO-a odmetnula se. Odlutala ćelija, navodno financirana od strane privatnih obrambenih izvođača, preuzela je kontrolu nad sustavima srpske baze. Objekt se nije koristio za obavještajni rad, već za privatne eksperimente. Postojale su glasine o ljudskim pokusima. Mještani iz okolnih sela prijavljivali su nestale osobe. Baza, nekad simbol multinacionalne suradnje, postala je sjenoviti laboratorij. I kad je istina počela izbijati na površinu, NATO je imao izbor: razotkriti trulež ili je zauvijek zakopati. Odabrali su drugo. Bio je to rijedak trenutak konsenzusa među zapadnim silama. Operaciju je trebalo izbrisati, tiho i potpuno. Ako je bolji paravan od sukoba koji je već dominirao svjetskim naslovnicama, raketa je ispaljena. Ne od strane odmetnutog pilota. Ne greškom, već iz sigurnog zapovjednog centra, uz punu autorizaciju. Kada se baza urušila u planinu, zajedno s njom nestali su dokazi višegodišnjih tajnih programa i životi onih koji su mogli progovoriti. Godinama kasnije, NATO je javno negirao postojanje bilo kakvog takvog objekta. Ponavljali su istu liniju: nije postojala nikakva baza. Nije bilo nikakve operacije. Meta je bila legitimna vojna instalacija. Ali pukotine su se počele pojavljivati u toj naraciji. Godine 2015.
Srpski arheološki tim koji je istraživao ratom pogođena područja naišao je na neobične metalne ostatke u zabranjenoj zoni blizu mjesta napada. Materijali nisu odgovarali nijednoj poznatoj NATO municiji. Neki fragmenti imali su kemijske oznake na ćirilici i engleskom, što je sugeriralo suradnju između zapadne tehnologije i lokalnih inženjera. Što su bili ti materijali? Nije dano službeno objašnjenje. NATO je odbio komentirati. Srbija je zabranila daljnja iskapanja. Lokacija je tiho prekategorizirana kao kulturno osjetljiv teren. To je bila tišina glasnija od bilo kakvog priznanja. U međuvremenu, preživjeli iz sjene operacije počeli su nestajati. Godine 2017. bivši NATO časnik zadužen za logistiku, koji je anonimno govorio za francuskog novinara o klasificiranim transportima prema srpskim planinama, pronađen je mrtav u svom pariškom stanu. Uzrok smrti, službeno proglašen kao srčani zastoj. Ali obdukcija nikada nije objavljena. 2 godine kasnije, britanski tehničar po imenu Andrew Clark objavio je na podzemnom forumu kako je radio na tehnologiji destabilizacije signala u neautoriziranom balkanskom objektu. Njegov račun nestao je unutar nekoliko dana. Tako i Clark. Prijatelji su ga kasnije prijavili kao nestalog. Tijelo nikada nije pronađeno. Svaka priča, dublje zakopana. Svaki svjedok, brže utišan. Ipak jedan posljednji trag pojavio se 2022. Privatna satelitska kompanija, analizirajući topografske promjene za klimatska istraživanja, primijetila je anomalije u terenu blizu nekadašnje baze. Očitavanja temperature tla sugerirala su aktivne podzemne sustave, godinama nakon što je baza navodno uništena. Ili je nešto preživjelo napad, ili je nešto novo izgrađeno na ruševinama. U svakom slučaju, netko je i dalje motrio to mjesto. I dalje čuvao istinu koju je NATO tako očajnički pokušao izbrisati. Pa, koja je istina? Je li to bio tajni laboratorij koji je izmakao kontroli? Politički eksperiment koji je eskalirao? NATO-vel pokušaj testiranja tehnologije izvan civilnog nadzora? Ili nešto još dublje, međunarodna izdaja zakopana ispod slojeva rata, diplomacije i strateških laži? Što god bilo, ostaje zaključano ispod planina Srbije. A ako nas prošlosti čemu uči, onda je to da oni koji pokušaju otkriti istinu možda neće živjeti dovoljno dugo da je ispričaju. Posljednja ironija, uništenje baze od strane NATO-a možda je spasilo živote, ali ne iz razloga koje su naveli. Nije se radilo o neprijateljskim snagama ili pogrešnim metama. Radilo se o kontroli, o strahu, o gašenju narativa koji je mogao razbiti savez iznutra. I na neki način uspjeli su. Svijet je zaboravio. Dokumenti su nestali. Tijela su iščezla. A sve što je ostalo bile su ruševine zaboravljenog uporišta, njegova priča svedena na šapate, glasine i klasificirane cenzure. Ali sada si je čuo. I jednom kad se priča ispriča, nikada ne umire u potpunosti.